Lijep pozdrav. Radimo Scratch. Scratch je jedan programski jezik za mlađi uzrast. U njemu pomoću naredbi zadajemo korake koje će nam raditi naša mačka. Mačka je znači glavna glumica u Scratchu. Otvaramo bilo koji web preglednik, znači za pretraživanje interneta. Ja sam ovdje otvorio Google Chrome, možemo otvoriti Mozilla Firefox, možemo otvoriti Internet Explorer, znači bilo koji inače kod kuće koristiš, možeš si otvoriti. Znači mi na satu većinom koristimo Google Chrome, pa ćemo, odnosno ja ću sada ovdje isto koristiti Google Chrome. Gore u adresnu traku, znači u ovu traku, upisujemo dvije riječi, SCRATCH se piše, znači Scratch online. Online znači da radimo odmah sve na internetu. Scratch online. Može Enter i otvaramo prvi ovaj nalaz, Scratch online, Scratch MIT. Znači MIT je izradio ovaj Scratch, znači za edukativne, odnosno obrazovne svrhe. Ovdje imamo već neku igricu napravljenu u Scratchu, ali mi idemo na kreirajte. Znači mi ćemo svoje nešto napraviti. Ako je na engleskom tebi, tu onda piše create, hrvatski kreirajte. I otvara se znači novi projekt. Ovdje neki tutorials, to je pomoć. Tu možemo x, znači close. I sada je meni ovdje na engleskom, mi to lako stavimo na hrvatski. Idemo gore kao na ovu kuglu i kliknemo i tražimo hrvatski. Ovo je sortirano abecedno. Dakle, hrvatski, evo tu je. Klik i na hrvatskom je naš Scratch. Ovdje ćemo zatvoriti opet ovaj tutorial. Znači, imamo nekoliko glavnih stvari i prozora ovdje u ovom Scratch sučelju. Najbitnije je da ovdje uočimo skripte. To je dio koji ćemo najčešće trebati. Skripte, kostimi gdje možemo našu mačku koja se kreće prema našim naredbama. Ovdje možemo mačku oblikovati kako joj želimo. Evo, na primjer, s ovom kanticom za boju možemo obojati dijelove tijela, na primjer. Tu si biramo boju koju želimo. Recimo ovu i mogu obojati oči, a i dio repa. Vraćamo se na skripte. Znači, to je najvažniji dio. Imamo ovdje po kategorijama, po bojama određene naredbe. Imamo kategoriju kretanje. Ovdje imamo prva, idi 10 koraka. To znači, ako mi stavimo 10 koraka ovdje na radni prostor, tu naredbu, naša mačka će ići 10 koraka naprijed. Pa ajmo prvo to napraviti. Znači, mišem kliknem na tu naredbu, držim lijevu tipku miša, znači kliknuta je, i vozim ju ovdje na radni prostor. I tu ju ispustim. Vidimo ove male izbočine na naredbama. To znači da će ko puzla se na tu izbočinu složiti druga naredba koju ja ovdje donesem. Na primjer, druga naredba može biti skreni udesno, znači ova strelica ide udesno, 15 stupnjeva. 15 stupnjeva, vi to još niste učili iz matematike, to je mali zaokret naše mačke. Da bi ovdje pisalo unutra 360 stupnjeva, tada bi se mačka zaokrenula za cijeli jedan puni krug i došla bi opet ovdje na isto mjesto. Evo ovdje, tu imam miša, tu imam smjer. Trenutno mačka gleda, znači tu gdje je strelica, gleda udesno. I ako ja vozim ovaj smjer, tada mi se i mačka zaokreće. Ako sam napravio do tu zaokret, znači mačka je prije zaokreta gledala tamo ravno, a sada gleda dolje. Ja sam napravio
od ovog tu smjera do dolje zaokret od 90 stupnjeva. E, a 15 stupnjeva, znači tu je bila mačka prije, gleda ravno, 15 stupnjeva bi bio recimo ovakav jedan mali zaokret. Mali zaokret. Dobro. Ova naredba idi 10 koraka. Objasnimo ukratko kako to radi mačka. Svi ekrani, znači mobiteli, tableti i tako dalje, sastoji se od malih točkica, zove se pikseli. Znači piksel je najmanji dio slike na ekranu, znači najmanji, toliko mali da ljudsko oko, većina ljudi ne vidi taj jedan mali pikselčić, malu točkicu. 10 koraka znači u stvari 10 piksela. Znači ova mačka će napraviti 10 malih koraka, ići će naprijed za 10 točkica. To je jako, jako malo. Idemo mi onda po ovu naredbu, skreni udesno za 15 stupnjeva. Znači stavimo je tu, klik i ona kad je ona priljubljena, znači one će sada zajedno raditi. Mogu ovu naredbu znači uzeti van da mi se otkoči. Mogu je staviti opet ovdje, kad stavim ju opet lijevo gdje je i bila prije, tada ona je kao otišla u koš. Vraćam ju natrag ovdje. Važno je naglasiti da se naredbe izvršavaju jedna za drugom. To znači od gore prema dolje. Prvo će se izvršiti naredba idi 10 koraka i nakon toga skreni udesno za 15 stupnjeva. Ako ja kliknem na tu naredbu, znači to je dvije sljubljene klik i ovdje desno vidimo rezultat naših naredbi. Još jedan put, klik, evo ga, klik, klik, klik. Znači svaki klik se naša mačka kreće naprijed 10 koraka i skreni udesno 15 stupnjeva. Ako smo pogriješili, znači ako smo se malo zaigrali i naša mačka je otišla neku daleko van, znači ja mogu nju mišem micati. Ako je otišla van svega ili tako daleko otišla da ja nju uopće ne vidim, onda ovdje na X poziciji stavimo samo unutra, znači ovo obrišemo, stavimo 0, enter, i na Y poziciji stavimo isto 0, stisnemo enter i dođe nam uvijek na sredinu. Ovaj smjer, isto možemo vratiti kako je bilo na početku, znači da ona gleda ravno tamo desno. Ovaj X dio, to znači da se mačka kreće, vidimo vodoravnu liniju, ovako vodoravno, a ovaj Y dio znači da se mačka kreće ovako okomito. Idemo pokazati, baš da je uočljivo kretanje mačke, bacit ću ovu 15 stupnjeva van i ovdje staviti recimo 100. 100 koraka će ići naprijed. Znači klik na nju, evo, znači to predstavlja za mačku 100 koraka. Ona nije napravila 100 pravih koraka, nego napravila 100 tih malih piksela, odnosno točkica po ekranu. Dobro. Onda idemo po naredbu skreni udesno za 15, idemo opet po naredbu idi 10 koraka, skreni udesno za 15, idi 10 koraka i skreni udesno za 15. Kao što vidite, ovdje sam 3 puta ponavljao iste radnje. Ponovit ću, 3 puta sam ponavljao iste radnje. Idi 10 koraka, skreni udesno za 15. To je jedna radnja koju ponavljam 3 puta. Evo pokazujem mišem, ove dvije naredbe su jedna radnja za mačku koje se ponavljaju. Ovdje se ponavlja prvi puta. Nakon toga idi 10 koraka, skreni udesno za 15, ponavlja se drugi puta. Opet treći puta idi 10 koraka, skreni udesno za 15. Ovdje tu se ponovila naredba treći put. Ja mogu opet imati dolje četvrto ponavljanje, peto, sedmo, dvadeseto. E, a da bismo mi to skratili, mi imamo jednu drugu naredbu koja ima naziv ponovi. Ona se nalazi ovdje u kategoriji pod upravljanje, narančasta boja. Kliknuo sam upravljanje i imamo ovdje naredbu ponovi. Stavit ću ju ovdje i
Koliko puta se ponovila ovdje moja naredba? Ponovila se sve ukupno 3 puta. Ovdje umjesto desetke nutra, klik nutra i stavljam broj 3. 3 puta se ponavlja. Što se ponavlja? Ponavljaju se dvije naredbe. Ono što se ponavlja 3 puta se će se smjestiti nutra u ovaj prazni dio. Ponovit ću. One naredbe koje se ponavljaju smještaju se nutra unutar naredbe ove narančaste ponovi. Dakle, vraćam se na kretanje, idem na idi 10 koraka i još jednom moram bacati nutra koja se ponavlja, a to je skreni udesno za 15 stupnjeva. Pa idem po skreni udesno za 15 stupnjeva. I sada kada smo ovo napravili, možemo ju testirati. Znači, klik na ovu narančastu naredbu, klik i evo ga. Znači, mačka je to jako brzo napravila. Tako brzo da nismo ni primijetili da je to napravila 3 puta. Što je napravila 3 puta? Išla je 10 koraka naprijed i skrenula je udesno za 15 stupnjeva. Ovdje ću staviti sada 50. Idi naprijed, idi 50 koraka naprijed. Ok, klik na nju. Znači, sad je puno vidljivije, da se puno više miče jer smo stavili 50 koraka. Klik, opet klik, opet klik, opet. I tako mačka ide uvijek 10 koraka i za 15 stupnjeva samo. Ok, znači to je naredba ponovi. I još ćemo pokazati jednu naredbu. Razliku između ponovi i ponavljaj. Evo, ja ću sve staviti u koš i idemo mi onda po naredbu opet ponovi. Znači, na upravljanje kategorija, narančasta, ponovi, stavit ću ovdje recimo 3 puta. Ok, i što ćemo ponavljati? Ova mačka se može i glasati. Ona može reći mjau i mi ćemo joj onda reći da kaže mjau. Evo, stavit ćemo ju tu na da gleda opet udesno. Imamo ovdje izgled, imamo zvuk. Slične su kategorije. Ako ona kaže mjau, to je zvuk. Klik na zvuk. I imamo ovdje, sviraj zvuk mjau. I odniču ovdje. Evo, ja ću spustiti ovaj zvuk. Znači, 3 puta je ponovila mjau. To je nama izgledalo kao jedan mjau. Ali ona je tako brzo to rekla u jedan kao glas 3 puta. I idemo po ponavljaj naredbu, isto u upravljanju. Znači, ponavljaj i isto ćemo staviti zvuk mijau. Samo da kažem, ponavljaj tako dugo će svirati zvuk mijau dok god ja ne zaustavim izvođenje zvuka mjau. Razlika između ponovi 3 puta zvuk mjau i ponavljaj zvuk mjau je u tome što će ova naredba ponavljati mjau zvuk onoliko puta koliko piše nutra u ovom broju. Znači, samo 3 puta. Ponavljaj naredba nema ovdje kružić u kojem piše broj i zbog toga će ona ponavljati taj zvuk beskonačno dok god ne kliknemo ovaj tu gumbić zaustavi. Evo da vidimo, znači klik na ovu koja kaže 3 puta i na ovu koja kaže ponavljaj. Ok, znači malo smiješno, kao da se mačka dere, ali ona govori mjau, mjau, mjau tako dugo dok ja ne kliknem zaustavi. Ako je to možda nejasno, sad ću ovaj sviraj zvuk mjau staviti ovdje i stavit ću sviraj zvuk mjau do kraja. Znači, do kraja. Tako da će do kraja reći mjau i opet mjau, mjau 2 puta, sve ukupno 3 puta. Evo, klik. Eto, rekla je 3 puta mjau. Dobro, evo tu ćemo sada stati. Probaj si doma, znači ići na Scratch online.
i isprobati ove lijepe, zanimljive naredbe za našu mačku. Ok, ako imaš vremena, ako imaš želju, ovdje imamo, znači tu dolje gdje sam došao, oblik mačke, imamo odaberi lik, imamo ovdje odaberi lik, znači ovo povećalo, i tu su razni, razni likovi. Naša mačka ne mora uvijek biti ta s kojom ćemo raditi. Ovdje imamo životinje, imamo ljude, fantazije i tako dalje. Znači ja sam odabrao sad ovdje Batmana, odnosno Šišmiša, i mogu naravno njemu zadavati naredbe. Tako da može se kretati ovdje i mačka, i Šišmiš i tako dalje. Ok, evo tu ćemo stati, sretno u radu i doviđenja.